Pozdrav svima, Olga Venska je s vama i mi nastavljamo dijeliti glavne događaje projekta DigiU u prikladnom video formatu. U ovom broju isplata dividendi, pokretanje ažuriranog DigiU Wealth partnerskog programa i tečaj o kriptovalutama. Krenimo! 10. lipnja svim dioničarima DigiU-a bile su isplaćene dividende. Ovo je najvažniji događaj za cijeli ekosustav i jako smo ponosni jer su isplate ponovno postale veće. Ovo je 4. put da partneri društva primaju pasivne prihode od svojih vrijednosnih papira i ovaj put partneri su dobili 6% više nego prethodnih. Najveća isplata bila je $7.700, a minimalna 5 centi. Ali kakve god bile vaše dividende, ovo je vaše veliko postignuće. Vi ste investitor i odabrali ste pravu tvrtku koja ne samo da redovno isplaćuje dobit, već je i povećava i nastoji svima osigurati pristojan pasivni prihod. A idući put iznos dobiti po dionici DigiU-a bit će još veći jer uspješno realiziramo prvu fazu 4-stupanjskog plana razvoja tvrtke, odnosno povećavamo sredstva u upravljanju proizvodom DigiU Wealth, a za uspješnu implementaciju pokrenuli smo ažurirani partnerski program. Više o ovome kasnije. Kao što smo više puta naveli, prva faza naše strategije u 4 faze je povećanje vrijednosti dionica kroz višestruko povećanje dividendi. A kako dividende isplaćujemo iz dobiti proizvoda DigiU Wealth, logično je da bi se dividende umnožile, potrebno je umnožiti iznos sredstava kojima upravlja DigiU Wealth. Zbog toga smo sredinom mjeseca pokrenuli ažurirani DigiU Wealth program. On ima 2 opcije za prihod na više razina. Prvi je naknada za aktivaciju. Za nove kupce uvedeno je aktivacijsko plaćanje od $100, koje partnerski program u potpunosti raspoređuje na 10 razina. Prihod na prvoj razini je 50%, što znači da samo za otvaranje računa kod partnera dobivate $50. Drugo, prihodi od dobiti partnera. Prva razina 5%, druga razina 3% i treća razina 2%. Dakle, ako razvijete tim i privučete nove klijente koji ulažu velike depozite, dobit ćete maksimalan prihod. Imajte na umu da za primanje partnerskog prihoda od DigiU Wealtha morate imati aktivnu DigiU licencu. Ali to nisu sva ažuriranja. Kako bismo liderima olakšali početak razvoja proizvoda, a partnerima isplatljivije ulaganje, pokrenuli smo promociju. Izvršite li aktivacijsku uplatu i minimalni depozit u bilo kojoj valuti prije 14. srpnja, dobit ćete povećanu profitabilnost u sljedećih 6 mjeseci, ne 50% kao ranije, već 65%. Ponuda je dostupna novim korisnicima proizvoda DigiU Wealtha. Prijatelji, ako još niste upoznati s našim proizvodom DigiU Wealth, ali želite naučiti kako ostvariti mjesečni pasivni prihod, preporučujemo da pogledate webinar sa Sergejem Zinenkom, dostupan je na glavnim jezicima projekta na našem službenom YouTube kanalu. Također, za ozbiljnije uranjanje u svijet DeFi i kriptovaluta pripremili smo za vas tečaj osnivača blockchain laboratorija Borisa Povara. Tečajevi su dostupni na glavnim jezicima projekta: ruskom, engleskom, francuskom, španjolskom, indonezijskom, vjetnamskom i hinskom. Tečaj možete pronaći na svom osobnom računu u odjeljku DigiU Education. I na kraju izdanja mala najava. U ljeto 2022. održat će se veliki događaj DigiU Road Show. Po prvi put u 2,5 godine osnivači tvrtke će osobno posjetiti glavne zemlje projekta. Zasad je u planu posjeta sljedećim zemljama kao što su Vijetnam, Indonezija, obala Bjelokosti i Indija. Prve 2 zemlje posjetit ćemo krajem srpnja, a u sljedećim brojevima svakako ćemo vam ispričati kako je bilo. To je sve od mene. Više o ovim i drugim događajima možete pročitati na našim društvenim mrežama i na svom DigiU osobnom računu u rubrici vijesti. Ukoliko vam se svidio ovaj video, lajkajte ga, ostavite komentare, podijelite s partnerima i pretplatite se na naš kanal. Vidimo se uskoro!